Lijep pozdrav, dobrodošli u vijesti STV-a. Osječki gradonačelnik Ivan Radić najavio je kako će Osijek uskoro imati jedinstvenu aplikaciju za sve gradske ustanove, tvrtke i gradsku upravu. Rekao je to na jučerašnjem sastanku s gradonačelnicima četiri najveća hrvatska grada u Splitu, koji su se sastali po treći puta u sklopu inicijative Četiri grada. Sljedeći sastanak je u studenom u Osijeku. Najveća korist inicijative Četiri grada, rekao je nakon sastanka u Splitu osječki gradonačelnik Ivan Radić, je razmjena iskustava dokle je koji grad došao, s kojim se problemima suočavao i kako ih je rješavao. Govoreći o digitalizaciji, rekao je kako situacija u Osijeku do prije dvije godine nije bila na zadovoljavajućoj razini. Kroz razmjenu iskustava radne skupine iz Osijeka sa drugim gradovima došli smo do toga da smo danas u situaciji da smo popisali sve procese u gradskim poduzećima, u gradskoj ustanovi, u gradskim ustanovama, u gradskoj upravi, govorimo o 300 procesa. Uskoro ćemo u Osijeku imati jedinstvenu aplikaciju za sve te ustanove, poduzeća i gradsku upravu. U tijeku će, do kraja godine će biti i puštena van javna nabava za tu aplikaciju, koja će svakako koristiti u boljoj interakciji građana sa gradskom upravom. Inicijativa Četiri grada pokrenuta je u ožujku ove godine, kada su se u Zagrebu po prvi puta sastali gradonačelnici Osijeka, Rijeka, Splita i Zagreba. Prije Splita susreli su se u Rijeci, dok je sljedeći sastanak sazvan za studeni ove godine u Osijeku. Teme koje su u posebnom fokusu su stanovanje, digitalizacija i zelena tranzicija. Mnoga predizborna obećanja HDZ-a u Osijeku ostala su neispunjena, upozorili su iz Domovinskog pokreta. Gradski vijećnici stranke kao jedan od primjera izdvojili su gradsku četvrt Novi Grad, gdje još uvijek nije riješen jedan od većih infrastrukturnih problema, a to je neadekvatan prostor tržnice. U Domovinskog pokretu smatraju kako osječki HDZ više radi na samopromociji nego projektima, a one koji završavaju, kažu, nisu sami osmislili, već su ih naslijedili. Izborna obećanja nasuprot realnosti nešto je na što su građani u Hrvatskoj i više nego naviknuti, a u Domovinskom pokretu javno su odlučili podsjetiti na neka od predizbornih obećanja HDZ-a koja se u Osijeku nisu ispunila. Konferenciju za medije održali su ispred tržnice na Sjenjaku, koja je, podsjećaju, u Domovinskom pokretu bila jedan od HDZ-ovih prioriteta za ovu gradsku četvrt. Obećali su kad su bili izbori za gradske četvrti, kad je gradonačelnik današnji kao kandidat dolazi ovdje, da će se obnoviti i ova tržnica kod Sjenjaka i da će se obnoviti i urediti tržnica na kraju Petra Svačića. Stiže loše vrijeme, hoće li ovi ljudi za nas i dalje prodavati, kako prodaju, već znamo kakve sve probleme imaju. Prije godinu dana na istu tu tematiku se javio naš vijećni Hodić, koji je tu u gradskoj četvrti u ime Domovinskog pokreta. Isto je apelirao da se to nešto napravi, da se popravi, jer svakodnevno mu prilaze građani koji kažu da ta tržnica treba obnovu, kako su ostalo mi najavili. Nije problem samo u neispunjenim obećanjima, kažu u Domovinskom pokretu, već i u polovičnom odrađivanju. Kada je njihov vijećnik upozorio na opasne grane na dječjem igralištu u Banja Lučkoj, službe su izašle na teren, ali su to, kaže, napravili aljkavo, pa se drvo, podsjeća Legetin, srušilo kada je Osijek pogodilo prvo jače nevrijeme. Hvala Bogu, bilo je večer, nije bilo djece, nije bilo ozlijeđenih. Također, tu pokraj nas je šetnica, prije godinu dana je jedan bicikl naletio na dijete. Roditelji su naravno apelirali da je to šetnica, da ne može biti biciklistička staza. Imamo Divaltovu, imamo Ivana Gorana Kovačića. Ako je šetnica Joze Petovića, kako piše pokraj nas, onda doista tu trebaju biti samo šetači. Pred svake izbore, kažu u Domovinskom pokretu, u gradskoj četvrti Novi Grad se obećava dom zdravlja ili ambulanta. Nadamo se da će bar biti gotovo nakon što bude gotovo KBC u Gackoj. Apeliramo da se radi efikasno, svakodnevno, na korist građana, a ne da se samo ulaže u PR i u projekte koje neko drugi pripremio, neko drugi radio, a sad se s njima hvali. Uz mnoge, uvjetno rečeno, manje probleme s kojima se smatraju u Domovinskom pokretu aktualna vlast loše nosi, tu su i veliki projekti koji se još nisu pomaknuli s crte. Jedan od njih je revitalizacija područja bivšeg Olta, koje je bilo jedno od većih predizbornih obećanja. Da će se Olt revitalizirati, da će se unijeti novi sadržaj od stambeno-poslovnih prostora do znanstveno-istraživačkog centra, kulturno-kreativnog huba i u konačnici sportskih objekata, odnosno olimpijskog bazena.
Neizvjesno je da li će se išta od toga realizirati, da li se radi na projektnoj dokumentaciji, na konzervatorskoj studiji. Ono čemu i danas zapravo svjedočimo jesu razbijena stakla, žbuka koja otpada s pročelja i u konačnici jedino što na tome mjestu sad trenutno raste, to je korov. Samo promocija HDZ-a trenutačno počiva na naslijeđenim projektima, zaključuju u Domovinskom pokretu. U prometu u svijetu godišnje strada oko 1.300.000 osoba, a mnogi smrtni slučajevi mogli su biti spriječeni adekvatnim pružanjem prve pomoći kada se prometna nesreća dogodi. Svjetski dan prve pomoći u Osijeku je obilježen na Trgu slobode u organizaciji Crvenog križa, čiji su volonteri uz malu školu prve pomoći prikazali i pokaznu vježbu. Prometna nesreća može biti opasna ne samo u automobilu, već i kod primjerice sudara bicikla i romobila, pogotovo ako se ne nosi kaciga i ne pazi na brzinu. No kada se već nesreća dogodi, bitno je da je u blizini netko tko može pružiti prvu pomoć dok ne dođe hitna medicinska služba. To su u vježbi prikazali volonteri Crvenog križa koji su htjeli osvijestiti prije svega mlade o važnosti poznavanja tehnika prve pomoći. Ove godine smo pripremili, kao i svake godine do sad, malu školu prve pomoći, kako ju mi zovemo, gdje svoje sugrađane želimo poučiti osnovnim postupcima prve pomoći, odnosno tom osnovnom održavanju života. To podrazumijeva vještinu oživljavanja, odnosno reanimacije prilikom srčanog zastoja, zatim okretanje u bočni položaj osobe koja je u besisnom stanju, ali diše i radi joj srce normalno, zaustavljanje velikih krvarenja i gušenje nekakvim stranim tijelom u dušniku. To su nekakvi osnovni postupci koje bismo svi morali znati kako bismo mogli spasiti život svojim sugrađanima. Bitno je tako to znanje prenijeti mladima, a to danas teško ide bez plasiranja informacija i u digi sferi. To je i tema ovogodišnjeg svjetskog dana. Na koji način proširiti znanja i vještine iz prve pomoći koristeći te digitalne platforme, bile to društvene mreže kao što su Instagram, TikTok, brojne druge, recimo YouTube koji nam je platforma koju mi sami koristimo, ili nekakve računalne igrice i naravno neke druge kojih se ja trenutno ne mogu ni sjetiti. Još uvijek nam je to možda u nekakvim povojima, jer naravno to iziskuje i novca i znanja i vještina da zapravo ove vještine prve pomoći koje su zaista jako opipljive i koje moramo isprobati prenesemo u digitalni svijet. Mladi se vole uključiti u rad Crvenog križa. U Osijeku je 100 stalno aktivnih i oko 300 mladih volontera na koje se može računati kad zatreba. U Crvenom križu nije samo prva pomoć, ima još puno stvari. Tipa jedan od fokusa je recimo rad s mladima, treba puno radimo i na tome. To je, mislim, i sve nas kroz odrastanje dosta izgradilo. Mnoge vježbe komunikacije, psihosocijalne podrške i slično. Tako da smatram da je to isto jedan od važnijih faktora u mojoj ljubavi prema svemu ovom. Ipak u Crvenom križu nisu zaboravili ni na starije sugrađane kojima je izmjeren krvni tlak i razina šećera u krvi. Krajem ovoga mjeseca, 29. rujna, svoj dan obilježava grad Donji Miholjac. Programska događanja započela su još 1. rujna, a ni ove godine ne nedostaje zanimljivih sadržaja za sve generacije. Današnji dan protekao je u znaku sportskih aktivnosti. Održana je prva biciklijada Donji Miholjac-Šikloš. Povijesno okupljanje biciklista dva grada uoči starta utrke od Donjeg Miholjca do Šikloša u Mađarskoj podno dvorca Majlat u Donjem Miholjcu. Od profesionalaca do rekreativaca svih generacija, svi su jedva čekali početak prve ovakve biciklijade. Neki cirka 17 km, vozi se lagano, znači to je ovako jedna obiteljska biciklijada. Evo, gosti iz Mađarske, njih 60 je došlo ovdje da krenemo zajedno iz Donjeg Miholjca. Toliko ima, znači, i da kažem naših ljudi, znači negdje cirka oko 120 sudionika ove biciklijade. I ovo je u interesu da, evo, pogotovo što je sad Schengen, otvorene su granice, mnogi, da kažem, rekreativci iz Mađarske dolaze biciklima u Miholjac, tako da ovom biciklijadom mislim da ćemo još bolje uspostaviti veze kako eto na nekakvom društvenom, tako i na sportskom planu. Thank you.
Pozdrave biciklistima uputila je gradska limena glazba, riječi dobrodošlice svim sudionicima i gradonačelnici dvaju gradova koji su se i sami opremili za biciklijadu ističući njezinu važnost za daljnji razvoj prijateljskih odnosa dvaju gradova. Mi smo započeli ovakvu jednu biciklijadu povodom završetka našeg projekta sa gradom Šiklošom kad smo gradili biciklističku stazu, međutim onda nas je malo prekinula korona. Evo sad smo odlučili ponovno uspostaviti znači ovakvu jednu manifestaciju. Moram reći da imamo izuzetno dobre odnose sa gradonačelnikom i sa njegovim zamjenikom u gradu Šiklošu, isto tako i sa hrvatskom samoupravom, i vrlo je bitno, evo po meni, blizu smo i dobro je da širimo to prijateljstvo i da što više ovakvih manifestacija radimo skupa. Mislim da je aktivan turizam jako važan u našim životima. Mi u Mađarskoj puno vozimo bicikle u Dravu. Sljedeće godine planiramo jedan zajednički biciklistički program i mislim da vezu dva grada ovakvi programi u svakom slučaju jačaju. Lagano uz zvuke limene glazbe krenuli su biciklisti od Donjomiholjačkog parka prema Šiklošu. Vozilo se biciklističkom stazom do granice na kojoj više nema zaustavljanja i dalje prema krajnjem odredištu. Ovo događanje mislim da ima najveću poruku da se sve više djece i odraslih bavi biciklizmom, znači tim jednim lijepim sportom. Imamo mnogo staza, pogotovo u Mađarskoj. Njihova infrastruktura je kudi kamo na višoj razini, ali možemo puno recimo od njih naučiti. Kod njih je biciklizam kudi kamo razvijeniji, pogotovo cestovni biciklizam, tako da ovom suradnju nadam se da ćemo prenijeti evo i kod nas i da se mladi što više bave sportom. Ovo je prva ovakva biciklijada dva grada, a svi se nadaju kako će prerasti i u tradiciju. A sada odlazimo i do Belišća, gdje je održan još jedan Forest Art Festival u organizaciji tamošnje inkluzivne kuće Zvono, nekadašnje udruge djece i mladih s poteškoćama u razvoju, koja je proslavila 20-godišnjicu svoga djelovanja. Dvodnevno slavlje umjetnosti, kulture i kreativnosti na još jednom Forest Art Festivalu u Belišću, koji je održan u šumi na rehabilitacijskom kampu Citadela inkluzivne kuće Zvono. Nije to bilo kakav festival, to je, tvrde njegovi organizatori, jedinstveni spoj ljepote prirode i ljudskog umjetničkog izričaja. Organiziramo ga već 9 godina. Krenuo je kao jedno malo događanje lokalnih umjetnika koji su željeli se umjetnički izraziti u ovom prirodnom okruženju naše Citadele, koja je stvarno posebna. Na kraju je prerastao u stvarno već sad tradicionalnu manifestaciju u našoj lokalnoj zajednici. U naši umjetnici predstavljaju svoje radove, imamo radionice za djecu, za odrasle, za sve dobne skupine, podršku naših partnera. Želja je dati potporu domaćim mladim umjetnicima u kreativnom izražavanju, ali i potaknuti cijeli proces inkluzije kako članova zajednice Zvono, tako i svih drugih marginaliziranih skupina. Na programu je čitav niz događanja i radionica. Kiparska radionica, slikarska, imamo vašar na kojem izlažemo proizvode, imamo radionicu izrade Dreamcatchera, Forest Cafe već godinama i Luk i strijela koje nam naši gosti iz Donjeg Miholjca organiziraju. Za sve sudionike i goste kuhao se i grah u velikom kotlu, a poseban je trenutak bila podjela diploma polaznicima koji su kroz projekt Virtuoz prošli osposobljavanje za pomoćnog priprematelja jednostavnih jela i slastica. To je jedan projekt čiji je nositelj Ugostiteljska škola Osijek, mi smo jedan od partnera. Nastojimo raditi na programima koji će poboljšati kvalitetu života osobama s invaliditetom i u tom smjeru idemo i dalje. A počelo je prije punih 20 godina, dok još nije bilo takvih programa i udruga, na inicijativu roditelja koji su tražili podršku lokalne zajednice. Naravno da je to krenulo vrlo skromno, u jednom sobičku sa likovnim radionicama jednom tjedno, ali onda kako su se otvorile mogućnosti za natječaje za različite projekte, mi smo krenuli još 2006. sa prvim natječajem koji je uopće postojao kod nas u Hrvatskoj. To smo dobili i tako je krenulo. Cilj nam je bio da okupljamo mlade ljude i volontere i da razvijamo to u tom smislu da oni postignu interakciju sa svojom generacijom i da nas u stvari prihvate sa svim našim različitostima, ali da nas prihvate na istoj razini. I evo, 20 godina nakon toga mi možemo biti jako zadovoljni s tim kako smo
kako nas ljudi doživljavaju, kako nas percipiraju i nas i naše osobe s invaliditetom. A kruna svega upravo je ovaj festival koji se održava svake godine i na kojem polaznici imaju priliku pokazati svoja naučena znanja i umijeća. Jednako tako važno je i samo druženje kao i razmjena iskustava. Ovoga vikenda u Osijeku se održava 30. po redu Street Race Auto Show, utrke ubrzanja automobila koje su iznimno popularne ne samo u Osijeku i Slavoniji, nego i u cijeloj regiji. Jubilarni 30. Street Race okupio do sada rekordan broj vozača natjecatelja i tako na najbolji način obilježio i 15. obljetnicu Autokluba Slavonija, koji je organizator ovog velikog adrenalinskog sportskog događaja. Očekivao se najjači do sada street race i to se dogodilo na 30. izdanju u Osijeku, ali vrhunac događaja bit će u nedjelju drugog dana natjecanja. Više od 200 natjecatelja vozača sa svojim nabrijanim limenim ljubimcima iz 10 država diljem svijeta ponovno je posjetilo osječku pistu zračne luke Čepin i na ponajboljoj stazi na 402 metra iskušalo brzinu svojih jurilica. Osijek street race show već cijelo desetljeće je nekako sinonim za utrke ubrzanja u regiji. I zadnje par godina je to počelo rast baš jako, jako. Jel? Tako da lani smo imali i Matu ovdje Rimac sa tri nevere koje su bile na prvom Osijeku. Ove godine je isto bio rekordni automobili do onda. I evo danas, iako je ovo 9. mjesec na drugi event koji je uvijek nekako bio, kako da kažem, više za entuzijaste, slabije posjećen. Ovoga puta rujan nije bio slabije posjećen, čak štoviše oboren je rekord već prvoga dana natjecanja, a vrhunac će biti u nedjelju. Bili su tu vozači sa raznim vrstama automobila, od onih s preko 1600 konjskih snaga, do primjerice posebnog Vanderhala, koji je prvi put došao u Osijek i Hrvatsku. Radi se o vozilu američko iz Amerike, iz Jute. Moj šef inače je uvoznik za ovakva vozila za ovaj dio Europe. Vozilo se nalazi na tri točka na 19 stolnim točkovima. 1.5 turbo motor postiže brzinu otprilike oko 200 km na sat. Puno smo se namučili oko njega i eto, organizacija sjajna. Zadovoljan sam sa autom, ide lijepo. 11.6 najbolje vrijeme. Odlično je. Koliko je bilo ulaganje, je li bilo jako skupo? Pa bilo je dosta novaca, ali najviše vremena i truda i volje i eto. Koja je sad to klasa recimo ili očekujete rezultat neki? Ja sam klasa Pro, zadnji pogon, vozim 12 sekundi. Street race je poseban što u njemu mogu sudjelovati svi od amatera sa svojim vozilima ručne obrade do onih pro vozača koji se bore za naslov prvaka Hrvatske. Jaka je domaća osječka ekipa iz Autokluba Slavonije. Osim Konopeka koji je rekorder staze, tu je ekipa iz Vinkovaca koja se u pro klasi natječe sa BMW vozilima. Imamo naravno za svaku utrku ciljeve. Moj auto je 635 dizel, on je neki 530 konja. On je u klasi pro, vozimo prvenstvo Hrvatske. Evo trenutno sam drugi. Danas ćemo dati sve od sebe i sutra da probamo osvojiti. Imamo još Antonija Pavlovića, on je sa svojim trojkom isto tu je u borbi za postolje na trećem mjestu i imamo još jednu trojku benzinca koji je malo u nedostižnoj klasi, ali svejedno nema, kod nas je borba na prvom mjestu. Drugi ovogodišnji osječki event Street Race je u punom street style formatu sa još većim tribinama za gledatelje i doista je vikend u Osijeku pravi vrhuna za sve ljubitelje automobila i adrenalinskog sporta. Entuzijasti iz malog Autokluba Slavonije napravili su velike stvari posljednjih 15 godina i konačno zaslužuju imati i još bolje uvjete. Jedan od najvećih izazova je što ovo nije stalna staza, recimo. Ovo je zračna luka koja radi, i mi kad tu dođemo imamo par dana da to sve poslužimo i ono što je još teže, imamo samo nekoliko dana da to sve počistimo. I to je sve veći izazov, s obzirom da su ovo eventi koji okupaju stvarno jako veliki broj što natjecatelja i što publike, a mi smo mali autoklub, nismo nešto razlikani previše, ali da, sve veću podršku imamo. Ne bi samo rekao sve veću podršku, nego nekako cijela zajednica sve više i prepoznaje ovaj sport.
Rekord osječke staze još prije 10 godina drži Mađar Čaba Erdoš sa 7,4 sekunde na 402 metra, a tu je svakako sada Dario Konopek sa visokih 7 i niskih 8 sekundi, ističe Rudolf Kalkan. Svi ljubitelji ovoga sporta koji se uživo žele uvjeriti u dominaciju vozača sa svojim snažnim limenim jurilicama, posjetite zračnu pistu Luke Čepin Osijek u nedjelju, poslije podnevni sati donijeće vrhunac događaja. Iza nas je još jedan topao ljetni dan, a hoće li se tako nastaviti i sljedećih dana, pogledajte u prognozi vremena Kristijana Božarova. U nedjelju će biti sunčano i danju vruće, vjetar slab, istočnih smjerova. Jutarnja temperatura između 13 i 16, a najviša dnevna od 28 do 31 celzijevog stupnja. U Osijeku i okolici u nedjelju će biti sunčano i danju vruće, vjetar slab, istočnih smjerova. Jutarnja temperatura između 13 i 15, a najviša dnevna od 29 do 31 celzijevog stupnja. Bioprognoza povoljna. Sunčano i vruće bit će i u ponedjeljak uz slab jugoistočni vjetar, jutarnja temperatura između 13 i 16, a najviša dnevna od 29 do 32 celzijeva stupnja. U utorak će biti pretežno sunčano i vruće, vjetar slab jugoistočni i južni, jutarnja temperatura između 14 i 17, a najviša dnevna od 30 do 32 celzijeva stupnja. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji, budite i dalje uz naš program. Doviđenja do novoga susreta.